Nema mira u Remetincu. Ispred zatvora u kojem je od ovog tjedna i bivši potpredsjednik vlade okupile su se udruge branitelja, udruga specijalne policije iz Domovinskog rata i nezavisni dragovoljci hrvatski. No ne zbog Damira Polančeca, nego zbog svojih suboraca. Tamo je i Marina Rakas. Marina, je li riječ o prosvjedu ili o nečem drugom? Pa riječ je o svojevrsnom prosvjedu, no svakako mirnom. Ipak točnije reći da je riječ o zajedničkoj molitvi. Ovdje se večeras okupilo za sada 100-tinjak branitelja, no organizatori kažu da će ih do 8 sati kada molitva počinje biti sve skupa možda i 300. Naravno, ako se svi odazovu, sjećamo se Božića, bilo ih je doista nekoliko stotina ovdje. Svi oni zajedno će, kada fratri dođu i kada se baklje upale, svijeće su ovdje već upaljene, započeti skupnu zajedničku molitvu za 60-ak branitelja koji se trenutno nalaze u zatvorima, poput generala Gotovine, Červaka, Markača u Hagu, ali i hrvatskih branitelja koji se nalaze u hrvatskim zatvorima, poput ovoga u Remetincu. Sa svima njima žele se duhovno povezati, dati im duhovnu potporu, no imaju i svojevrsne prijedloge. Više pogledajmo u prilogu. Država bi trebala osnovati posebne sudove i zatvore za hrvatske vojnike i policajce, smatraju branitelji koji traže dostojanstvo za osumnjičene suborce. Ako smo imali Domovinski rat, ako imamo hrvatske branitelje i ako smo mi svi bili vojnici u određenom vremenu, onda je logični postaviti pitanje zašto se ne sudi na vojnim sudovima i zašto se ne bi izdržavala kazna u vojnim zatvorima. U Remetincu se nalaze Franjo Drljo, Berislav Garić, Božo Krajina i Igor Benet, pritvoreni i osumnjičeni da su u vrijeme Oluje u selu Gruborima kod Knina pogubili 5 srpskih civila. U njihovo ime može govoriti samo Željko Sačić, koji je u međuvremenu pušten iz pritvora. Da njihove obitelji dolaze ovamo, njihove supruge, djeca. Vidite ovaj kavez ovdje, ovo je nehuman, ovo je sramota, gospodine Šimonoviću, za hrvatsko pravosuđe. S time se bavite, a ne sa pitanjem je li pravda spora ili dostižna. Nezadovoljni tretmanom svojih kolega iza rešetaka, branitelji apeliraju na očuvanje njihova dostojanstva. Posebno im smeta što su zatvoreni zajedno s, kako kažu, kriminalcima i lopovima. Mi ne tražimo da budemo povlašteni za sve naše branitelje koji su kažnjeni u zatvoru, ali tražimo ono dostojanstvo. A dostojanstvo hrvatskog branitelja se treba ugledati u tome da bar hrvatski branitelji budu zajedno u jednom odjelu u zatvoru. Podsjetimo, specijalci su okupljanje ispred Remetinca imali i na sam Badnjak, nakon čega su na zagrebačkim ulicama u mimohodu potpore okupili nekoliko tisuća branitelja. Marina, do kada će okupljanje trajati? Pa okupljanje je prijavljeno do 21 sat, do kada će ovdje točno trajati molitva. Biće ovdje i glazbe, fratri će voditi molitvu i uz gitare, kako je bilo i na sam Badnjak prošle godine. No nije to posljednja akcija, najavljuju branitelji i svoj sabor u 5. mjesecu. Kažu da za sebe ne traže nikakve privilegije, no da svakako svojim kolegama iza rešetaka žele dati potporu. Bila je ovo Marina Rakas.